po toj pouci pravima mu se stavljaju na teret neka kaznena djela i danas, tokom dana, se očekuje prvo ispitivanje, jel tako? I on je za sada uhićen. Pored njega su uhićene još neke osobe. Koliko njih? Još njih, koliko sam vidio, troje. Troje. Tako da, evo, to je za sada što ja mogu reći. A što mu se stavljaju na teret? Znači, radi se o kaznenom djelu zlouporabe položaja i ovlasti i kazneno djelo sprečavanja dokazivanja. To je za sada što mu se stavljaju na teret. Možete malo detaljnije? Detaljnije ne mogu. Znači, danas će biti prvo ispitivanje, pa onda možemo poslije toga možemo dati nekakvu izjavu vezano za to. Što kaže gospodin Pinjuh? Kako se on brani? Pa to vam još ne mogu reći, zato što još nije bilo ni prvo ispitivanje, pa nakon toga ćemo znati kakav ćemo model obrane primijeniti. Što kaže? Biti na ispitivanje. Koliko dugo ga policija može zadržati? Policija ga može zadržati 48 sati. Ali mislim da će to biti kraće, s obzirom da očekujem da će biti ispitivanje puno brže. Za USKOK postoji osnovana sumnja u počinjenja kaznenog djela zlouporabe položaja i ovlasti u produljenom trajanju. Dakle, također postoji osnovana sumnja na poticanje na učinjenje.